Mi smo Coral Consulting Service, snažan tim iskusnih poduzetnika, menadžera, pravnika i savjetnika za gospodarstvo. Kroz poslovno informiranje, umrežavanje ekonomskih interesa, realiziranje i financiranje investicijskih projekata, potičemo mala i srednja poduzeća i za njih tražimo strani kapital, strane ulagače i partnere. 1999. godine po prvi puta smo u Njemačkoj izdali publikaciju pod nazivom Croatian Extra 1999. u tiraži od 20.000 komada. Zbog povećanog interesa zapadnog tržišta pokrećemo drugo izdanje poslovne publikacije Croatian Extra 2023. Nudimo vam mogućnost da u publikaciji predstavite vašu kompaniju, poslovnu ideju, vaše ponude i mogućnosti potencijalnim investitorima u Njemačkoj, Austriji i Švicarskoj, odnosno tržištu od 100 milijuna stanovnika. Cilj nam je u poslovnoj publikaciji predstaviti Hrvatsku i gospodarski potencijal na njemačkom govornom području. Isto tako nudimo županijama i gradovima da u publikaciji predstave gospodarstvo, investicijske mogućnosti i turistički potencijal investitorima u Njemačkoj, Austriji i Švicarskoj. Nadalje želimo omogućiti komunikaciju na svim razinama, uspostaviti poslovne odnose između Republike Hrvatske i stranih gospodarstvenika, te informacijskog sustava koji bi olakšao i ubrzao komunikaciju. Publikaciju ćemo izdavati jednom godišnje, kako bi svaka iduća potaknula i inspirirala veliki broj novih poduzetnika da predstave svoje kompanije, projekte, ideje, proizvode i usluge i na taj način doprinesu snažnijem rastu gospodarstva Republike Hrvatske i povećanju konkurentnosti zemlje. Coral Consulting Service. Snažan tim iskusnih poduzetnika, menadžera, pravnika i savjetnika za gospodarstvo. Obratite nam se s povjerenjem. Coral Consulting Service.